održana je tradicionalna 28. likovna kolonija Stubaki. Turistička zajednica općine Stubičke Toplice u suradnji sa Športskim ribolovnim društvom i općinom još jednom je uspješno spojila kreativnost i prirodu na prostorima sportsko-rekreacijskog jezera Jarki. Skoro kako je općina stala, to je stala je ova tradicija kolonije u Stubakima, ove godine na jezeru Jarki. Nakon nekih 5-6 godina opet smo ovdje u prekrasnom okruženju našeg prekrasnog jezera. 22 umjetnika iz čitavog Zagorja i šire. Evo, ja se nadam da će u ovom inspirativnom okruženju naći inspiraciju da prenesu ove prekrasne motive na platno ili na ostali neki materijal na kojem crtaju, i nadam se da će, siguran sam da će kroz 2-3 sata da ćemo dobiti 20-30 novih prekrasnih slika koje će krasiti prostorije i naše općine, ali i cijelih Stubaka i šire. Prisutni slikari iz godine u godinu s kolonije odlaze s lijepim iskustvima, a vrijeme tamo provode okušavajući se u raznim slikarskim tehnikama. Pa, koji svaka kolonija, ja se osjećam jako lijepo, jer družim se sa svojim slikarima. Tako da, u principu nema nekakvih bitnih razlika u odnosu na početak i sad, manje više uvijek je to vrlo slično. Ja najviše volim raditi ulje na platnu, koje sam malo prije spomenuo, i akvarel. To mi nekako ono najdraže, ali naravno i crtež klasični olovkom je uvijek nekakav početna faza u kojoj vrlo često koristim. Onima koji vole motive pejzaža Stubičke Toplice kao i cijelo Zagorje vrlo su inspirativne. Pa u stvari ja kad slikam, uvijek slikam čitavo Zagorje, pa između ostalog i Stubičke Toplice, jer uvijek krećem nekog motiva koji je prepoznatljiv, iako način na koji radim je više apstraktano, iz te apstrakcije izvlačim neki prepoznatljiv detalj koji onda se može percipirati kao pejzaž. Pa stvar, ja vrlo instinktivno počnem slikati, ponekad uzim neki motiv koji je stvarno in situ, znači ono kad vidim oko sebe, ali po meni uvijek treba tražiti negdje doista iz sebe, svoje nutrine, ono kaj doista želite pokazati. Polaznike najviše raduje druženje, stvaranje prijateljstava te uživanje u prirodi Stubaka. Ove godine odazvalo se 22 autora, profesionalaca i amatera iz Jastrebarskog, Zagreba, Varaždina, članova likovnih udruga te samostalnih autora iz Krapinsko-zagorske županije.